Sada pred nama je peta sjednica Gradske skupštine na kojoj imamo prema trenutnom stanju stvari 48 točaka dnevnog reda, 21 je dakle dopunjena, dopunska bila, tako da je došlo do 48, ali će se taj broj i povećati jer imamo već najavu nekih točaka koji će ići po hitnom postupku. Kod onih novih u odnosu na ono što sam već postavio kad je bio prvi nacrt dnevnog reda, dakle imamo točku broj 2 trenutno, to je novo zaduženje grada Zagreba, to je jedno planirano zaduženje, zaduženje 326,5 milijuna kuna za obnovu objekata javne namjene, dakle škola, kulturnih objekata, sportskih objekata koje su porušene u potresu ili izgradnje novih objekata, nove kapitalne infrastrukture, uključujući i nerazvrstani cesta, to je jedan kredit po 1,9% kamate, tako da to ništa nije nešto neobičajeno ili neplanirano, to je nešto što je već i bilo planirano. I onda tada je pitanje, odnosno odluka koja će mi produžiti ovu mjeru koju smo imali tijekom COVID-a poduzetnicima, dakle proširenje terasa koje mogu koristiti za svoje pružanje ugostiteljskih usluga i sad će novi rok biti znači do 30.6.2022. godine. Osim toga imamo, kao što znate, i holding, to smo već dosta o tome razgovarali. Bilo onu točku koju predlaže uprava holdinga, dakle izvješće o radu holdinga prvih 6 mjeseci ove godine. Bilo još tri točke koje je predložila oporba, dakle MOST, klub HDZ-a i HSLS-a i 16 zastupnika oporbe, koji su također predložili točku koja je u svom sadržaju ista kao i ona koju su predložili HDZ i klub HSLS-a.